Gračac. Broj 13 Mladen Jurčević, broj 15 Wagner, broj 16 Dino Ćorić, broj 18 Jure Ivanković, broj 19 Mateo Roska i broj 24 Ivan Barišić. Trener momčadi Slave Musa, sudac Adis Mulahasanović Sarajevo, pomoćnici Rodoljub Topić Banja Luka i Edin Imamović Sarajevo, delegat Đorđe Starčević Gradiška.
niti jedne prigode za pogodke ni s jedne ni s druge strane. Nije se ni očekivalo da ovdje Zvijezda zaigra nekakav bunker kao mnoge ekipe koje ovdje dođu, jer Zvijezda je ovdje znala i odnijeti sva 3 boda kao prije 3 godine ili predetnost kada je bilo neodlučeni 0-0. Uostalom Zvijezda je momčad koja je u posljednjih 20 godina zadala široko prijedu prije u prošloj sezoni, u pretprošloj sezoni, stvari poraz od 6-1, najveći razlog koji široko prijedu pamte u posljednjih 20 godina. Ovdje pred 200-300 gledatelja, na jednome jako lijepom vremenu, 15 stupnjeva, nije hladno, sunce promiče ponovo kroz oblake, široki brijeg nastupa u sastavu Bilobreg, Vidić, Ivica Vidić, Bertoša, Ješe Šilić, Jurčević, Vagner, Ćorić, Ivanković, Roskar, Barišić. Dok gosti iz Redavca nastupaju sa sljedećom 11-toricom. Bačević, Morankić, Kukić, Panda, Usić, Jusić, Vekrabović, Delić, Sarić, Bogdanović, Mašić. Dakle, ovdje na Pecari u 15. minuti rezultat je 0-2. Žuti karton broj 15, Rusmir Jusić.
ne žele mi se ostali, možda je to slučajno nešto. Aha, evo, probat ću, je li sad bolje? Sad sam malo odmakao. Ok.
41. minuta susreta Široki Brijeg Zvijezda Gradačac 1:0. Zgoditak je postigao Mateo Roskan. Sudačka nadoknada 1 minuta. Onako da se riješi lopte, nije bilo prave opasnosti za vratara Širokog Brijega, kao na suprotnoj strani na vratara Kraj prvog poluvremena susreta Široki Brijeg Zvijezda Gradačac, rezultat 1:0. Nogometniku Široki Brijeg zahvaljuje svojim sponzorima, glavni sponzor Nepas, sponzori A3, Unicredit Bank, Interpress, Croatia osiguranje, javno poduzeće Elektroprivreda.
Zlat Gradnja Grup, Alfa Terma, Korea Invest Mostar, Cem Cosmetic Market, Ledo, Betline, Sportska kladionica, Itong, Karliko Ljubuški, Podrumi Andrija Pavoča, Mix Company, Kiseljak, Vivin Bar, Logos Center Mostar, Autanimo, Boma, Kror Posušje, Cicero Bar, Radio Široki Brijeg, Nike, Ladano Šećer, Čistoća Posušje, Športski savez općine Široki Brijeg, Kovinoplast Široki Brijeg.
kaplice kiše. Ona je svjetlo što me vodi kroz noć. O ovim valovima ona me miriše. Ona je ljubav koja ne može proći. Ja bi umenao sunce kad bi umenao nju. Ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj. Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj. Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj.
Svake noći pogađate molim, pivajući kamenu igrači. Kroacijo, kamate te molim, umorna si, samo mi ne plaći. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve žarkire neka mi te Kroacijo iz duše, ja te volim kad imati ti. Kroacijo iz duše, ja te volim kad imati ti. Još se sjećam onih riječi što mi uvijek priča čača. Nemoj sine niku nići, to je nek ti kući bude stina, a Hrvatsku si ne voli. Pisme će ti pivati slavu, svirat će ti moje mandoline. Svaku stopu ove zemlje, kad odrasteš, voljeni moj sine. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš, voljeni moj sine. Što mi ima jedno 2-3 godine. Mene su zvali isto, ali znao se na vrijeme nisu što.
Žuti karton broj 3, Jasmin Morankić. Uvijek 1-0, dakle pogodaka nema u drugom vremenu. Spomenimo za one koji nisu slušali, jedini pogodak postigao je Mateo Roskam u 43. minuti, dakle Široki Brijeg vodi 1-0 u nastavku. Jedna i druga momčad igraju potpuno isto sastav. Nema naznaka da obojica trenera Zvijezde namjeravaju promijeniti. Jedino što smo zabilježili u nastavku, to je da je Jasmin Morankić u 50. minuti, nakon jednog malo oštrijega starta, srušio je Šilića u Brodoru, a je sudac, dobri sudac Uvar Hasanović.
Istina momčadi Širokobrijega i iz igre izlazi s brojema 13 Mladen Jurčević, u igru ulazi s brojema 17 Ante Sadarušić.
Izmjena u momčadi Širokog Brijega, iz igre izlazi s brojem 24 Ivan Barišić, u igru ulazi s brojem 11 Krešimir Kordić. Može kratko javljanje i nema šta puno reći. Izmjena u momčadi Zvijezde, iz igre izlazi s brojem 17 Ermin Vekabović, u igru ulazi s brojem 7 Dejan Kojić. Donekle se promijenio Široko Brijžani da Vukovića imaju više loptu u svojoj prosjeku. Međutim, prvih 15 minuta drugog poluvremena što zabilježiti osim spomenuto žutog kartona Moravčića nakon jednoga malo oštrijega starta na Šiliću, što ne znači da je onda 60 do 60 Žuti karton broj 19 Mateo Rosca.
nisam probao. Žuti karton broj 3, Ivica Đilić.
Izmjenom momčadi Zvijezde iz igre izlazi s brojem 21 Srđan Savić, u igru ulazi s brojem 24 Zvijezdan Stanić. Izmjenom momčadi Širokog Brijega iz igre izlazi s brojem 10 Dalibor Šilić, u igru ulazi s brojem 9 Ricardo Lago Santos. Izbio loptu u korner. Još jedan put za pripreme Djelić iz daleka, lopta je na putu prema vratno okružno domaće od toga, paju upati. Kako se vidio već 80 Izmjenom momčadi Zvijezde iz igre išao s brojem 9 Dalibor Panđa, u igri s brojem 8 Slobodan Milanović.
Sudačka nadoknada 4 minute. Bolje da me ponovno nazovete da ovo ne treba. Kraj susreta Široki Brijeg Zvijezda, rezultat 1:0.